ne potičete ih dovoljno u njihovom radu i organiziranju rada kroz udruge mladih. Uz napomenu znači da dodjela gradskih stanova i oprema za novorođenčad puno ne koristi mladim u spomenutoj skupini. A drugo pitanje glasi, znači, s obzirom da je neki dan otvorena još jedna poslovnica gradske blagajne u Slavonskom Brodu, pohvaljujem takvu inicijativu, s obzirom da mnogi stanovnici našeg grada smatraju to korisnim stvari. Međutim, obzirom na potrebe koje se godinama pokazuju kao važne za građane, ističem još jedno, a to je da se na području mjesnog odbora dr. Ante Starčević omogući stanovnicima plaćanje računa na bilo koji način. Razlog zašto ovo spominjem je taj da niti u jednom predizbornom obećanju se ovo ne navodi. Naime, predsjednik mjesnog odbora iz vaše stranke, a mnogobrojna isticanja ovog problema koje smo čuli od naših građana, a iznosili ih na prijašnjim sjednicama, znači sastavnicima vijeća mjesnog odbora, predsjednik vam očito to ne prenosi. Iskoristila sam ovu priliku da još jednom ukažem na ovaj problem. Hvala. Gradonačelnik. Pa nisam...